Bog, gospođo, kažnjava prekršeno obećanje. Kad već kažnjava, onda neka kažnjava. Nešto ću vam reći, svega mi je dosta. Bogu je svega dosta. Šutite. Vi najmanje znate čega je Bogu malo, a čega dosta. Razgovarali ste s Bogom? Ili ste možda njegov tajnik? Zasad sam samo vaš ispovjednik. Dobro znate što trebate raditi. Da, znam. Lutati hodnicima kao sablast. Kao zazidana mačka. To bi vama odgovaralo. Vesti tabletiće za oltar. Sjediti i pričati s vama o svetim učenicima. To bi vam se sviđalo. Ali moje tijelo nije od voska. Opipajte, hoćete?